što je duboko, duboko sporno iz razloga što je i onako narušeno povjerenje, sada još dublje narušeno u hrvatske institucije, konkretno instituciju Hrvatske narodne banke, jer je iz ovog sasvim izvjesno da se njihovi dužnosnici i zaposlenici od samoga vrha nisu pri donošenju odluka vodili javnim interesima, nego su se vodili vlastitim individualnim interesima i donosili odluke o onima s čim su, dakle, obveznicima sami trgovali. Dakle, to je, čak i da ne postoje sve ove i zakonske odredbe i, ponavljam, europske uredbe, to je zaista moralno sporno na sve i potpuno neprimjereno na sve načine. I iz tog razloga očekujemo da guverner i viceguverner, kao i svi članovi savjeta Hrvatske narodne banke, podnesu ostavke. No, obzirom na to da su do sada dali dosta nemušta obrazloženja ove situacije, mi ćemo poduzeti sljedeće. Za početak, dakle, tražit ćemo u Saboru razrješenje članova savjeta HNB-a, jer smatramo da su ispunjeni uvjeti iz članka 81 Zakona o Hrvatskoj narodnoj banci, koji se direktno referiraju zapravo na članak 14 Statuta Europske središnje banke, u kojem jasno stoji da se razrješenje guvernera može tražiti ako je došlo do teške povrede dužnosti. Dakle, mi doista smatramo da propuštanje nadzora i zabrane insajderskog trgovanja, dakle trgovanja na temelju povlaštenih informacija, spada u tešku povredu dužnosti, te također da guverner nije spriječio zlouporabu položaja dužnosnika i zaposlenika Hrvatske narodne banke također. Osim toga, očekujemo dakako i reakciju DORH-a, no pošto nas posljednje iskustva sa DORH-om ne ulijevaju baš veliko povjerenje, također ćemo o ovome obavijestiti i Europsku središnju banku i Europsku komisiju, te također Ured europskog tužitelja u Hrvatskoj. Evo sad će kolegica Rauš. Dobar dan svima. Dakle, ova otkriće indeksa od jučer je jedno opet dramatično gubljenje povjerenja u najvažnije institucije ove države. Mi smo svjedočili neistinitim izjavama, da kažem preciznije, lažima državne odvjetnice, kako u Saboru, tako i javnosti, što je naravno neizmjerno poljuljalo povjerenje u DORH, a sada, nažalost, svjedočimo isto takvim situacijama u HNB-u.